Poštovane kolegice i kolege, hvala na dolasku na konferenciju za novinare Hrvatskog novinarskog društva, na kojoj još jednom želimo domaću, a i inozemnu javnost upozoriti na sudski, odnosno pravosudni progon novinarki i novinara u Republici Hrvatskoj. Najnoviji slučaj o kojem ćemo vas danas izvijestiti i onome što ćemo potom poduzeti je presuda Županijskog suda u Zagrebu, po kojem naša kolegica Davorka Blažević, novinarka iz Šibenika, mora sutkinji Senki Klarić-Baranović, govorimo o sutkinji Vrhovnog suda, na ime troškova, na ime one famozne odredbe o povrede časti i ugleda platiti 40.000 kuna plus zatezne kamate. Riječ je o postupku koji traje više od 5 godina, plus naravno troškovi suda. Dakle, još jednom sramnom sudskom presudom Hrvatska je pokazala i dokazala da je najgora članica u Europskoj uniji kada su u pitanju SLAPP tužbe protiv novinara, novinarki i medija. Ono što vrlo jasno, nedvosmisleno želimo poručiti, idućih dana krenut ćemo kampanju, o tome će nešto više kolegica Melisa Skender, glavna tajnica HND-a, reći. Objavljivat ćemo imena svih tužibaba koji dolaze iz redova sudačke profesije. Mi ovom presudom i kao masu puta prije ponavljamo, nikoga ne generaliziramo, ističemo najdrastičnije primjere obijesnog parničenja. Dakle, javnost će saznati koji suci, sutkinje, Hrvatsko novinarsko društvo ima sve podatke i za koje novce maltretiraju naše kolegice i kolege. Država ne želi zaustaviti obijesno parničenje, jer je u interesu da se novinari i novinarke iscrpljuju. Očito gospođa Senka Klarić-Baranović, serijska tužibaba, želi imati malo veće prihode, da tako kažem, za svoju mirovinu. Mene zanima, ovim putem ću postaviti vrlo jasno pitanje, tko je kada utvrdio da njezina duševna bol vrijedi u ovom slučaju više od 40.000 kuna, a ona je tražila 150.000 kuna. Ko je to vještačio i ko je to utvrdio? Zašto sutkinja Vrhovnog suda, ja mislim da ona sad u mirovini ili tako dalje, nisam siguran, ali nebitno za ovaj slučaj, nije tražila i jednu kunu za povredu ugleda časti? Zašto ista gospođa, nakon što je portal TRIS, neprofitni portal, pristao da plati kaznu u iznosu 6.000 još nešto kuna, nisu se htjeli žaliti, zašto gospođa je krenula u progon Davorke Blažević? Znači, jasna je stvar, želi je iscrpiti. Gospodo, htjeli ste rat, imat ćete ga. Sada ćemo se baviti s vama, organizirat ćemo kampanje, svakodnevno, svaki mjesec, dan, tjedan ćemo vas prokazivati. Zašto gospođa sutkinja Vrhovnog suda nije dala državi polog u 20, 30, 50.000 kuna kad već odlučuje se tako enormnim svotama iscrpljivati našu kolegicu? Pa, ako dobije, država će vam vratiti. Nju to ne košta ništa. Ona preda svoju tužbu, a novinarka godinama živi pod teretom tužbe. Dakle, ovo je lakrdija. Hrvatska je jedina zemlja, jedna od rijetkih zemalja, ali najgora zemlja u kojem suci, sutkinje tuže novinare. Ja ću samo još jednom podsjetiti da je nedavno predsjednik Županijskog suda u Osijeku, Zvonko Vrban, na prijedlog Hrvatskog novinarskog društva, mi smo ga nominirali, proglašen najvećom evropskom, da tako kažem, tužibabom. I onda neka me neko uvjeri da Hrvatska nije problematična zemlja. Mi ćemo pomoći našoj kolegici, nećemo je ostaviti na cjedilu, kao i naše druge kolegice i kolege. Još jednom tražimo dekriminalizaciju dijela na ime ugleda i časti, dekriminalizaciju klevete i ovo je zloupotreba te famozne odredbe o povredi časti i ugleda. Zloupotreba kako bi se neki ljudi dodatno obogatili. Mi imamo čitav niz tužbi protiv Indeksa, protiv Jutarnjeg lista, protiv Telegrama, protiv Večernjaka i svih zapravo hrvatskih medija u kojima su suci, sutkinje, pojedini suci, sutkinje, tužitelji.